Nakon što su pobunjeni Srbi već nekoliko dana u blokadi držali hrvatsko selo Kijevo i spriječavali opskrbu bolnice u Vrlici, Split se digao na noge. Uznemireni stalnim prijetnjama i provokacijama samoproglašenog kninskog šerifa Milana Martića i odnosom jugovojske prema pobunjenicima, stanovnici Splita izašli su na ulice. Sve je počelo oko 10 sati kada su se prema Splitskoj rivi iz zgradi komande Vojno-pomorske oblasti počele slijevati rijeke radnika splitskih poduzeća, kojima su se uskoro priključili i brojni građani. Oni su mirnim demonstracijama zahtijevali da se vojska jasno odredi prema ekstremistima i Martićevim odmetnicima. Naime, Savezni sekretarijat za narodnu obranu samovoljno je podigao borbenu spremnost JNA i proveo mobilizaciju, ne tražeći i čekajući odluku predsjedništva SFRJ-a. Te su se postrojbe pod izlikom neutralnosti sve više i otvorenije stavljale na stranu odmetnutih Srba. Nažalost, kad su prosvjednicima u Splitu zaprijetili okopnjaci, došlo je do nereda i pucnjave, u kojoj je poginuo jedan vojnik makedonske nacionalnosti, a još jedan vojnik i jedna Splićanka su ozlijeđeni. Splitski gradonačelnik Onesim Cvitan apelirao je na masu od 50.000 ljudi da se smiri, naglasivši da ima dosta ubačenih provokatora i samo jedan ispaljeni metak može dovesti do krvoprolića. Predsjednik Republike Franjo Tuđman također je pozvao na obustavu prosvjeda jer oni u tom trenutku nisu koristili Hrvatskoj nego samo njezinim neprijateljima. Ipak, demonstracije u Splitu jasno su pokazale raspoloženje hrvatskog naroda u Dalmaciji i odlučnost da se suprotstavi velikosrpskim težnjama.